Malo je poznato da se u crkvama na području Siska i okolice krije neprocjenjivo blago. Naime, malo se koja sredina u Hrvatskoj može pohvaliti tako očuvanim i povijesno vrijednim orguljama. No za vrijeme Domovinskog rata uništeno je čak 28 orgulja koje su datirale iz kraja 18. pa sve do 20. stoljeća. Orguljaš Edmund Borić, Nijemac iz Zadra, prije 6 godina sa suradnicima iz Siska pokrenuo festival Umjetnost orgulja Siska kako bi se pokrenula obnova, prezentacija i izgradnja orgulja. Festival svake godine okupi mnogobrojne poklonike orguljaške glazbe, a naša ekipa obišla najznamenitije crkve i orgulje. Silvija Trnčević. Neoklasicistično pročelje Sisačke katedrale Uzvišenja Svetoga križa krase se cesijski detalji. Potres 1909. uništio je naime staro barokno zdanje. Nekoliko godina poslije crkva je obnovljena, a skora su zasvirale orgulje mariborskog majstora Josefa Brandla. U slovenske i češke i drugi su ugledni europski graditelji onoga vremena ostavili trag na ovim prostorima. Na području Banovine je postojalo 28 orgulja, znači na toj vrlo maloj regiji jedno bogatstvo orgulja građenih od 18. stoljeća negdje do početka 20. stoljeća. Nezaobilazni graditelji su upravo bili njemački graditelji, odnosno austrijski graditelji, i ja ih mogu spomenuti poput Faulenheferera, poput Heilingera, Scholza, Schiemensa, Brandla, Pumpa, koji je ostavio veliki opus tijekom 19. stoljeća. Sisak, Petrinja i Glina do početka Drugoga svjetskog rata bili su velika i razvijena trgovišta. Nemjerljiv pečat životu i kulturi uz domicilno stanovništvo dali su i doseljenici. Njemci, Austrijanci, Česi pa i Mađari. Dolazeći donose nove obrte, nov poticaj življenju, životu i naravno s tim i tu jednu želju da se izgrade orgulje po tadašnjim baroknim kapelama i crkvicama i da zapravo oni ni po čemu ne zaostaju u kulturi življenja ovog glazbenog, crkvenog, religijskog za ostatkom tadašnje austrijske monarhije. Pouzdano se zna da je do početka 20. stoljeća u Sisku bilo 4 orgulja. Ostale su samo ove u prvostolnici. Kroz minula stoljeća Sisačka biskupija izgubila neprocjenjivo kulturno blago. Među njima i 7 raritetnih orguljarskih remek-djela. Gotovo pola biskupije je bilo u Domovinskom ratu porušeno, te crkve, kapele su bile sve srušene, a s njima stradalo čak 28 orgulja na ovom našem području, tako da je ovo svakako važno i već su jedne za Petrinju u radionici Heferer u pripremi. Zahvaljujući udruzi Umjetnost orgulja Siska i istoimenom festivalu, restaurirane su stare i izgrađeno nekoliko novih orgulja u Sisačko-moslavačkoj županiji. Od prije 6 godina, od kojeg je utemeljen, festival je uz domaće ugostio i glazbenike svjetskog glasa i postao nezaobilaznom destinacijom srednjoeuropske orguljaške scene. Zahvaljujući biskupi i patronu našeg festivala, sisačkom biskupu monsignoru Vlade Košiću, ovaj festival je dobio veliki vjetar u leđa. Sa 2 godine postojanja biskupije dobili smo 2 instrumenta. Tradicija orguljanja oduvijek je duboko ukorijenjena među ovdašnjim pukom. Formalne glazbene naobrazbe nerijetko nije bilo, pa se znanje prenosilo s koljena na koljeno. Župljani su i u doba siromaštva nekako uspijevali prikupiti novac i priuštiti si najbolje graditelje instrumenata. Zapravo je zaista fascinantno da mi gotovo u svakom selu imamo prekrasnu crkvu, i ne samo crkvu, nego da su ljudi bili svjesni potrebe da imaju orgulje, da oplemene svoju crkvu i svoju liturgiju glazbom. Barokna crkva Svete Marije Magdalene u selima nedaleko od Siska datira iz 18. stoljeća. Spomenik hrvatske kulturne baštine bez imalo skromnosti dostajan je mnogih razikanijih europskih sakralnih znamenitosti. Ono čuva još jedan raritet staroga kontinenta. Orgulje stare 235 godina, rad celjskog majstora čeških korijena Johanesa Janečeka. Dakle, ovo je instrument koji je autentičan instrument. Dakle, kada slušamo zvuk ovih orgulja, slušamo barokni zvuk, upravo onakav zvuk kakav je taj graditelj zamislio kada je gradio ove orgulje. Doduše, orgulje su temeljito restaurirane 2001. godine. Sjesti za instrument, u sviranik,
iz 1777. godine je jedan poseban doživljaj, jedna posebna energija, gdje definitivno ste preko tih tipki po kojima vi svirate, slušate jedan zvuk kojeg su slušali i dodirivali ljudi od prije, znači, nekih 250 godina. I to je definitivno posebna energija, napominjem, naročito u prostoru bisera barokne sakralne arhitekture kao što je crkva Svete Marije Magdalene u Sisku. U Celjskoj radionici Jeneček nastale su i orgulje iz Žažinske crkve. Inače, do početka Drugog svjetskog rata većinsko njemačko selo zvalo se Rauberwirt. Mještani su se raselili, ime zaboravljeno, a od povijesnog instrumenta ostalo tek kućište. Zauzimanjem i financijskom potporom Sisačke biskupije, Varaždinske zaklade, Dom Petar Nakić i udruzi Umjetnost orgulja Siska, u Žažinu su iz češke tvrtke Kon stigle nove orgulje. Upravo na ovom instrumentu ovdje u Žežini smo imali priliku čuti prvi stavak koncerta u A-molu Johana Sebastiana Baha, kojeg je on napisao za orgulje, zapravo po predlošku Vivaldijevog koncerta za dvije violine i gudače. Instrument je to s 8 registara, dvomanualan i s potpunim pedalom. Znači, njegove tehničke mogućnosti su vrlo dobre za izvedbu kako liturgijske, tako i koncertne glazbe. Nažalost, nisu samo orgulje uništene u povijesnim nemirima na ovim prostorima. Nestali su i mnogi drugi tradicijski instrumenti. Trebat će mnogo vremena, truda, ali i novca za povratiti prošlost. Priprema se i popis, odnosno kategorizacija preostale baštine. Domaćini kažu, skup je to sport. Ipak, spremni su prihvatiti se lavovskog posla.